Glavni cilj ovog projekta je znači da osnažimo osobno i društveno funkcioniranje najosjetljivijih stanovnika mjesnog odbora Srduči. Misli se da u stvari po našom pomoću da oni koji su najosjetljiviji, a to su obično osobe koje su ili bolesne ili same, izolirane, da se osjećaju bolje i da nekako bolje funkcioniraju u našoj zajednici. Specifični cilj su znači povećati broj programa u klubu umirovljenika, što je rekao gospodin Luka, koji već ima puno programa, organizirati mrežu pomoći i usluga, promovirati međugeneracijsku i dobrosusjedsku solidarnost i volonterstvo u zajednici i podići razinu osjećaja zadovoljstva životom tih naših najosjetljivijih građana. Ta međugeneracijska i dobrosusjedska solidarnost je temelj u stvari ovog projekta. Tu bi u stvari, mi očekujemo da se u projekt uključe volonteri svih uzrasta i da u projekt budu uključene osobe koje imaju potrebu za pomoći bez obzira na godine. Pretpostavke da će biti više stari, ali iako je netko mlađi i on će biti uključen u ovaj program. Osnovni temelji za ovaj projekt su strategija zdravog starenja grada Rijeke i smjernice gradonačelnika. U oba dva dokumenta su navedene u stvari planovi grada Rijeke da se i poveća solidarnost i poveća broj usluga za starije osobe, poveća broj programa iz tih usluga, da se osnaže, znači da se promovira zdravo starenje, da osobe treće životne dobi, da ih tako nazovemo, da se osjećaju dobro i zadovoljno u gradu Rijeci. Znači, sudionici ovog projekta bi trebali s jedne strane kao korisnici programa biti starije, nemoćne i bolesne osobe. Osobe koje imaju problema u provođenju svakodnevnih životnih potreba. To je znači osobe koje ne mogu ići u dućana, ne mogu do liječnika, imaju problema u kretanju, izolirane su, nemaju u sebe nekoga koji to može obaviti. Znači, takve osobe koje su zbog starosti samo ne mogu ili zbog bolesti, jednostavno žive na taj način. I s druge strane, druga grupa su volonteri za koje očekujemo da budu volonteri svih godina, svih uzrasta, znači očekujemo da nam se i mladi ljudi uključe kao volonteri i starije osobe, čime će i one profitirati kao volonteri u tom programu. Znači, postupak, kako smo mi zamislili da će se realizirati ovaj projekt. Danas imamo znači prezentaciju. U idućih, koji će se u ovim lecima koje ćemo naknadno podijeliti, imat ćemo dežurstvo u klubu umirovljenika u ponedjeljak i četvrtak, u ponedjeljak od 3 do 5, četvrtak ujutro i poslije podne, gdje ćemo prikupljati vaše informacije, znači informacije sa područja mjesnog odbora Srdači, gdje će nam ljudi javljati da li susjedi, da li sami korisnici će se prijavljivati za ovaj projekt. S jedne strane volonteri, s druge strane oni kojima je zapravo naša pomoć potrebna. Znači, nakon toga ćemo izraditi bazu tih podataka o korisnicima i o volonterima. Ispitat ćemo potrebe korisnika, znači tih ljudi koji su sami, što njima treba, kad im treba, kako bi im odgovaralo da ta pomoć se realizira, da li bi željeli da im tu pomoć daje netko mlađi ili stariji. Isto tako ćemo ispitati i mogućnosti i želje volontera, znači da li ti volonteri žele raditi sa mlađima, sa starijima, koliko puta tjedno ili mjesečno, na koji način oni mogu taj svoj volonterski posao obaviti, u kom obimu, u koje doba dana itd. Nakon toga će se provesti edukacija volontera u dogovoru sa SMART-om, jer ipak volonteri moraju proći jedan program gdje će naučiti i o volonterstvu i o obavezama pravama volontera i uspostavit će se ugovorni, znači potpisat će se, to su nekakvi ugovori koji štite i korisnike i volontere, to je jednostavno zaštita volontera da se zna što su njihove obaveze i njihova prava, kao i korisnika da ne bi bilo nekakvih problema. Nakon što pišemo ugovore, izradit ćemo detaljni program za svaku osobu, znači za svakog korisnika, za svakog volontera, odnosno
definirat će se, ne znam, korisniku X treba, ne znam, svaki dan ili svaki drugi dan otići u dućan, kupiti to ili otići do liječnika i tako dalje. Osoba koja će to raditi je volonter taj i taj. Njih će se dvoje povezati i na taj način će se uspostaviti taj kontakt i oni dvoje će realizirati taj program prema dogovoru. Znači, ovaj naš program, baš provedba tog programa, planirana je od 15.3. do 15.6.